Bog ekipa, danas ću vam pokazati kako napraviti brze soda pogačice. Soda pogačice su naravno peciva koja ćete napraviti u svega 30 minuta, sve zajedno sa miješanjem i pečenjem. Znači, pomiješati 400 g brašna sa jednom žličicom soli, jednom žličicom šećera i jednom i pol žličicom sode bikarbone. Znači, sve ovako dobro izmiješati i pripremiti jogurt ili mlačenicu. Znači 400 ml i polako sada uz miješanje dodavati. Za peciva sa sodom i karbonom, specifično evo upravo to da se moraju raditi sa određenim dijelom kiseline. Znači, da li će to biti jogurt ili mlačenica ili kiselo vrhnje koje ste razmutili sa malo vode, apsolutno je nebitno. Kiselina je ovdje potrebna da bi se peciva u stvari digla, jer soda bikarbona će u stvari u suradnji sa kiselinom izreagirati i učiniti da se peciva dignu tijekom pečenja. Za ovaj recept vam ne treba čak niti mikser, znači sve se može napraviti evo ovako ručno, znači ili kuhačom ili evo ako želite možete miješati i rukom. Za peciva sa sodom i karbonom tipično je i to da se ne smiju predugo miješati. Znači, nije nam cilj dobiti potpuno glatku strukturu ovog tijesta, kao što je to na primjer slučaj sa dizanim tijestom, nego samo sve ovako povezati, tek toliko da svi sastojci budu na hrpi, znači neće biti nimalo glatko. I sada kada smo dobili koliko toliko kompaktnu masu, vrijeme je da ih stavimo na pečenje. Znači, ovo nam neće trebati, ovo nam neće trebati, jedan veliki lim za pečenje. Obložite ga papirom za pečenje, jednostavno kako bi bilo lakše čistiti, znači ne morate ni mastiti, lim za pečenje, dovoljno je samo ovo. Znači, pripremite si dvije žlice i uzimajte sa žlicom, a količine otprilike, znači jedne pune žlice. U oblici, naravno, vidite i sami, nisu nimalo idealni, nisu lijepi okruglasni, ali to i ne želimo. Nego, znači, jednostavno ovako kako zagrabite, tako stavite. I u nekakvim malim razmacima napunite ovaj lim za pečenje. Znači, ovako. Ova peciva su super, super spas u zadnji čas. Znači, ja ih znam napraviti u onim situacijama kada nam nestane kruha u kući, mada je to rijetko, ali dogodi se. I sad ne znam, dignem se ujutro prije djece, trebaju ići u školu, kruha nema. Za pola sata ja napravim ove pogačice i onda naravno imaju doručak sa svježim, mirisnim, toplim pecivom. Ovo naravno nije ona struktura peciva, kao što sam vam već prije rekla, sa dizanim tijestom. Ovo je nešto sasvim drugačije. Dizana tijesta su nakon pečenja, znači bilo da su to klipići ili kiflice, su onako nježna, pahuljasta, specifična je to upravo po tome. Ovo ne. Ovo je onako robusno tijesto, ali izvana je predivno krckao, a unutra baš onako taman mekano koliko treba biti. Soda bikarbona koju smo dodali unutra, znači osim što će evo, odraditi to da uzdigne ovo tijesto, učinit će to da tijesto bude nakon pečenja tamne boje. Znači, koliko stavite sode bikarbone, toliko će tijesto biti tamno, što će reći da ako stavite više soda bikarbone, dobit ćete tamnije tijesto i manje sode bikarbone, manje tamno tijesto. Kada smo sve ovako složili, znači ako vam nestane sve u jedan lim, uzmite još jedan, posložite sve skupa. Razmak mora biti zato što će se peciva ipak malo različiti tijekom pečenja od te sode bikarbone. Peciva sada idu u pečnicu na 180 stupnjeva, peku se 20 minuta. Evo i nakon toga vidjet ćete kako će ispasti. Evo ga, brze soda pogačice su gotove, stvarno brzo. Ispekle su se prekrasno, vidite i sami da su onako smeđe, blago smečkaste kako sam i rekla, zato što nisam ovaj put stavila previše sode. Da sam stavila malo više sode bikarbone, one bi se više napuhale, više bi se razišle i bile bi tamnije. Ali ovako su savršene. Znači, pogledajte i sami, znači iznutra tijesto je krckavo, fino, a iznutra
fino mekano. Znači, ove soda pogačice možete poslužiti, znači, uz večeru kao nekakvu savršenu grickalicu, možete ih premazati maslacem. Možete poslužiti uz nekako fino varivo, ja ću to danas napraviti recimo s njima, za doručak, za kad vam dođu gosti iznenada, znači stvarno se brzo rade, ja se nadam da ćete ih probati napraviti čim prije. I naravno možete dodati nešto svoje unutra, može na primjer malo začinskog bilja u onu smjesu od brašna na početku, pa će onda imati onako jedan specifičan okus, na primjer po vlascu, po ružmarinu, poigrajte se malo s okusima i naravno napišite mi što ste dodali svoje u ovo jelo. Mi se vidimo neki sljedeći put, ja sada idem završiti ručak i sve ono ostalo što slijedi. Vidimo se, ljudi.